Zdravo svima, dobrodošli na konferenciju za medije Hrvatske nogometne reprezentacije. Kao što je uobičajeno prvi dan okupljanja, s nama je izbornik Zlatko Dalić. Čekaju nas dvije utakmice u kojima možemo praviti jedan korak prema euru, korak prema našem cilju. Dakle, jako važna stvar. Što se tiče ovih ozljeda koje imamo zaista problema nakon dugo vremena, malo više, Ivanušec je definitivno otpao. On je jednostavno nije još uvijek izašao na teren i nema smisla da to sad žurimo i ne može, tako da njega nema. Kramarić i Petković, danas ćemo vidjeti s njima situaciju. Oni su isto u problema i mislim da će biti danas na treningu puno jasnija slika o njima dvojici, što ćemo i kako njih koristiti. Nije nikad on bio upitan, puno opisan, nego uvijek je bilo neki problem, nije igrao pa nije imao kontinuiteta. Evo šanse njemu. Šanse njemu da se vrati u reprezentaciju na mogući način. Ta njegova pozicija, što on najviše igra, voli lijevu stranu, je sad prazna. Nema Perišća, nema Oršća, nema Ivanušića. Otvara se njemu šansa i mislim da je na najbolji put da iskoristi. Na njemu je sve. Veseli ta njegova situacija, njegova forma. Evo i Luka, jučer igrao, prekoče bio kapetan. Prozi ga dobro Kovaju, Gordiol igrao, tako da ove imamo dosta igrača koji su u dobroj formi. Malo brine taj Stanišić, što sad još uvijek nije u ono pravom ritmu. Juranović, Šutalo koji nisu igrali, malo me to brine, ali evo, u dan, dva ćemo to sve riješiti i ne sumnjam uopće da ćemo naći pravu soluciju, pravo rješenje, pravu ekipu. To je klupska priča, klupska stvar. Najvažnije je da Luka dođe ovdje zdrav, spreman, oran, motiviran i to je meni važno i to će biti sigurno i uvijek kao i do sada. Ali evo, mislim, činjenica je da Real ima jako puno igrača, da imaju puno utakmica, da njihov trener to miksa mijenja. Evo, Luka je sad bio kapetan igre, tako da nije bez utakmica, nije bez minutaže i mislim da će doći prave forme. Na Turskoj, na Velsu, vi znate da ja ne trošim puno energije na stvari koje su prošle. Moj fokus je na ovo što je bilo. Imate priopćenja, naša, njegova i mislim da je to dovoljno. Svako čeka svoju prigodu, evo ona dođe i treba iskoristiti. Tako da se nadam tome i velim, neću puno razbijati glavu i brince što nema, nego ćemo kroz dva treninga naći najbolju soluciju. Dakle, tu je Musa, tu je Pašalić koji možemo koristiti u toj opciji i evo iskreno očekujem bar da jedan bude Petković ili Kramarić spremni za prvu utakmicu. Pa ne znam, nisam da to stručnjak, ili da su Osijek ili da će utakmica odigrana. Još je vrijeme, ima 3 dana, onda bude to sve skupo prošlo. Iskreno to se ne razumijem baš puno, pratim, vidim šta se dešava, ali ne vidim da će to razlog biti nekakvim problema. Mi onako ostajemo tu u Zagrebu 2 dana, idemo u Osijek u srijedu, dan prije utakmice i nadam se će to sve biti porijedno. Pa kao prvo, meni je žao da je Marko donio takvu odluku i mislim da on još mogu dati puno toga reprezentaciji. Drugo, hvala vam svemu što je napravio za hrvatsku reprezentaciju, što je bio jedna karika, pogotovo u Kataru. 2 godine jako lijepe, dobre suradnje. I ja sam uvijek rekao da razumijem i poštujem svaku odluku igrača koji su to napravili i da ga u tome podržavam. Evo, podržavam Marka u tome, želim mu svu sreću u karijeri i hvala mu na onome što je prezio hrvatsku reprezentaciju. Evo, baš upravo to razlog bi da ja zaista ne talasam ništa i ne radim nikakve takve stvari jer hoću mir i koncentraciju. I evo, riješeno, priopćenje, dogovorno, jučer, prekoče, uopće nije bitnoga. To je takva odluka, ja je prihvaćam 100%, podržavam je i ja se ukrećam svojim problemima, svojim utakmicama. Vraćanje na neke teme, vraćanje u prošlost, gdje nas to vodi? Nikud. Vodi me samo probleme nove i nekakva... jer svak će ovu situaciju protumačiti kako on hoće. Mogu ja govoriti što hoću sada vam. I rekao mi ovako, ja sam rekao njemu, ali svako od vas, svaki meni će napraviti kako on hoće, kako njemu paše. Ja nemam potrebe to uopće s tim zamarati se. Jer vi šta god ti ja rekao, vi ćete napraviti kako vi hoćete. Ne vi, nego konkretno priča i komentari i sve skupa. Prema tome, sve smo dali, proštano lijepo, jedno, drugo, treće, super, hvala lijepo, idemo dalje. Gubi koncentraciju, nema potrebe.
Jadran želi. Ako smijem dodati, upravo zato što je taj razlog nedefiniran, ostavlja se prostor da svako tumači kako hoće. Ja ne kažem da ga vi morate definirati. Ja ga neću, ja Boris Tim, okej, ja znam svoje, ja znam svoj stav. Danas je 6 godina sam ja vodio prvu utakmicu hrvatske reprezentacije. 6 godina, 3 medalje, čudo rezultat i svaka odluka koju sam ja donio bila je dobra. Svaka. To je rezultat. Ne dobro nego odlično. U 6 godina. Znači ja svake odluke svoje stojim, odgovaram i svaka je bila dobra. Sve teška pitanja pitate. To je posao. Je, ali ovo je moj posao, odgovorimo tako. Je, naravno. Čuo se ja sa Brunom, znam da je Bruno pun želje, pun volje da igra i napravio je sve sa svoje strane da se oporavi. Radi maksimalno na sebi i evo, vjerujem da će biti u redu. Ali isto tako, nećemo ga forsirati ako nije to 100% sigurno, da se desi, da to se ponovo obnovi. Možda ta utakmica pred Hajduka igrom možda nije trebalo, opet to pokazuje njegovu želju i da Bruno hoće, želi i da pomoći klubu i reprezentaciji. Veseli me ovo što on sve skupa govori, da hoće, da se trudi i da pokuša biti 100% spreman. Čuli smo se, njegova je privatna stvar gdje je, što je, kako je. Ja ga očekujem danas zdravoga, ali kažem, provjerit ću sve sa stožerom, sa zdravstvenom ekipom i ukoliko Bruno ne bude ok, nećemo ga prijeti.